34.000 natkrivenih mjesta, 3.000 VVIP mjesta, vrhunski hospitality, medijski centar i osiguran smještaj za gledatelje s invaliditetom. Pozdrav lažovi, najiskrenije da vam kažem, uopće mi se nije dalo raditi ovaj video jer već 20 godina slušam prazne priče koje završavaju kao ona o carevom novom ruhu gdje svi dalje vidimo da je stadion gol, ali pravimo se da je baš slatko kako je sve u plavom i kako su ga fino ušminkali da ne izgleda kao strašilo usred Zagreba. I onda se tako tješimo, pa nema veze, nije tragedija ako se sa izgradnjom krene još koju godinu kasnije. Navalili ste jučer sa komentarima, snimi video stadionu, snimi video stadionu. Pa kaj je vama ljudi, 1. april je prošao prije 11 dana. Zar stvarno još netko od vas vjeruje da će Dinamo u roku 3 godine imati novi stadion na kojeg će biti potrošeno samo 60 milijuna eura? Pa kaj ste vi normalni? Sigurno da se mogu tribine natkriti u sljedeće 4 godine, a sanjati sada o novom stadionu u krizno recesijsko vrijeme bi bilo malo farizejski i bilo bi bedasto. Vrijeme vam je da se napokon odlučite koju ćete pilulu popiti. Ako popijete plavu, video ovdje za vas završava, udarite dislike, promijenite kanal i nastavite vjerovati da će 2024. Dinamo imati novi stadion. Ako popijete crvenu, ostajete u zemlji čudesa, svjesni da je ovo još samo jedan novi show koji će trajati puno duže od 3 godine. Danas je Dinamov stadion, estetski gledano, jedan od ljepših stadiona u Europi. Kako skupiti što više glasova na izborima? Obećaj odmah rušenje istočne tribine. Ma obećaj da će Dinamo dobiti koncesiju. A ne, još bolje obećaj izgradnju novog stadiona. Tako ćeš imati više šanse da pokupiš još koji glas ljudi koji su odavno izgubili vjeru u političare i isprazna njihova obećanja. Pokupit ćeš glasove ljudi kojima ne pada na pamet da uopće izađu glasati na izborima, ali ako pogodiš u žicu barem ove Dinamovce, možda ih preokrene u glavi pa razmisle i odluče, ajde kad i onako nemamo neke koristi od naših vladajućih, otiću glasat za ove koji obećavaju novi Maksimir, pa možda ovog puta stvarno nešto i bude od toga. Kaka mi se kad se sjeti Mamićevog busanja u prsa i enormne količine ljubavi prema Dinamu. One milijarde eura koju je svojom sposobnošću donio klubu, njegovog silnog utjecaja u političkom životu Hrvatske, a nije bio u stanju sve ove godine napraviti novi stadion za 50-60 milija eura. Pa zar vi vjerujete da je pokojni Bandić bio jedini problem jer nije dao dozvolu za izgradnju? A kako su ti Mađari sposobni od Zdravka Mamića pa su za čas posla riješili Pampas? Kako je Rujevica riješena bez problema? Što hoćete od mene, hoćete li džigerice, hoćete bubrege? Pa ja u životu se nisam oznojio, čovječe Boži. Hoćete li džigerice od mene? Koliko novaca je izvučeno iz proračuna za sanacije i održavanje ovog rugla? Tko je radio na sanacijama? Koliko su preplaćene sjedalice? Koji dio vama nije jasan? Zar stvarno vjerujete da je Mamić bio toliko nesposoban da ako ga je već počasni predsjednik Dinama onemogućavao da pokrene obnovu Maksimira, da on nije bio u stanju kupiti zemlju negdje na rubnom dijelu grada i izgraditi novi stadion? Ako nigdje drugdje, mogao si napraviti stadion kraj, ne znam, Westgate-a davnih dana. Imaš autoput, busevi voze besplatno do Westgate-a, praktički iz centra grada si za pola sata na stadionu. Ne bi se ni meni sviđala ova lokacija baš, ali ajmo reći da se htjelo, moglo ga se i tu izgraditi.
I by the way, arhitekt Westgate-a je isti ovaj čovjek koji je oslikao viziju novog Maksimira, Oto Barić. Od samog početka ove dugogodišnje drame oko stadiona postojalo je nekoliko opcija. Prva je bila da grad vrati vlasništvo stadiona Dinamu i da Dinamo sam financira izgradnju stadiona, ne znam, kreditima, kešolovilom od transfera, sponzorima, ma nebitno je uopće kako. Ali ova opcija izgleda ne prolazi. A zašto? Pa nije grad lud da pokloni ili vrati vlasništvo stadiona Dinamu. Sama ta lokacija vrijedna je milijune eura. Pa ja to namjerno govorim, nisam ja lud da ne znam. Druga opcija bila je da grad sam o vlastitom trošku izgradi stadion, što bi realno gledajući bilo i najlogičnije. Zašto? Pa ako si ti vlasnik, a ja podstanar, onda neću ja rušiti tvoju kuću i graditi novu. Izgradi je sam i reci koliko košta najam, a ja ću održavati stadion u dobrom stanju. Treća opcija bila bi da se napravi natječaj. Javi se tvrtka investitor koji će izgraditi stadion, a za uzvrat će dobiti određena prava na 30, 40, 50 godina, pa se stadion neće zvati Maksimir, nego šta ja znam, Feltins Arena, pa će tvrtka u idućih 50 godina vratiti sebi sve što je uložila i još masno zaraditi. Četvrta mogućnost bila bi ono što sam već spomenuo. Zdravko udari šakom o stol i kaže jebite se sad svi, pravit ćemo sami svoj stadion negdje u Sesvetama, Zaprešiću, Blatu, na Sljemenu, Dante jebo. Pa ja nisam mogao ovo ni iznositi, anđele moji dobri. Pičkava materina bezobrazna koliko vas ima. Da je ova priča oko stadiona koja je jučer izašla u javnost samo još jedno obično trkeljanje, potvrdio vam je danas izjavom za Jutarnji list i sam arhitekt Oto Barić. Kaže, ovakav izgled stadiona nije sveto pismo, niti mora biti konačna verzija, može se modificirati, ali je zapravo sve ono što Dinamu treba, nekakav okvir rješenja novog stadiona ovdje gdje je sad, u Maksimiru, i stadiona koji ne mora građane Zagreba ništa koštati, a može biti samo održiv. Postoji mogućnost da bude smješten još malo južnije prema Borongaju, pa bude nešto manje kapaciteta, oko 28.000 mjesta. U tom slučaju bi na postojećem stadionu Dinamo mogao igrati dok čeka novi dom. Bitno je isto tako da cijena ne bude više od početne. Ako se kaže da je to 50 ili 60 milijuna eura, onda ne može na kraju biti 160 milijuna eura. Eto, ništa se točno još ne zna, a masa je odmah povjerovala da je pitanje stadiona riješeno i da će već za 3 godine Dinamo imati novi dom. Bitno da su novinari zaradili na klikovima, bitno je da se o nečem trkelja, baš kao u Saboru. I šta mi tu na kraju možemo, osim popiti crvenu pilulu i praviti se da je sve oko nas normalno. Ponekad je jednostavno najlakše biti glup. Jako!